Ne, ne zavesi mi svoj. Ne, snimi, snimi, please. Fotografiraj. Se sad svakako braniti. Što je sad dalje za njega? Jel on smatra da će biti zapravo oslobođen svega, da se neće... Pa naravno smatra, pa on nije ništa napravio, pa to i vi znate. I vi novinari znate, samo šutite i ništa radite. Svi pričaju o tome, niko neće reći istinu. Ali znamo da je bio jedan od najbogatijih čovjeka 20. Ma nemojte s tim bogatstvom. Bogatstvo, pa to je sve bilo od firme. Kako bogatstvo? Ali sumnje će se zapravo ne vjeru, čak više od milijardi. Zato će biti na sudu, pa će se dokazati, vidjet ćete da nije uzeo 1 euro. Ja vam to tvrdim i punim u svim mojim emocijama. A to niko ne vjeruje. A kako ste onda živjeli godinu dana u Londonu? Gospođe, nemojte me uopće pitati kako sam živjela. Tako da sam morala živjeti u Londonu zbog njega. A kako sam živjela, ja znam.